Dragi naši prijatelji, istine i draga braće i sestre, ukućani vjere, vas sve zajedno srdačno pozdravljam ovom prilikom na ovom YouTube kanalu Udruženih istraživača Biblije u nastavku našeg biblijskog studija u kojem proučavamo otkrivenje. E, mi smo trenutno na, za one od vas koji pratite, to već vjerojatno onda i znate, na 17. poglavlju otkrivenja. Danas ćemo razmatrati peti redak, znači još uvijek smo na tom dijelu gdje nas se u, znači, umu, u našim umovima koji su pod prosvjetljenjem svetog duha i e, vodstvom sedmog glasnika za laudicijsku eru crkve vraća u znači slavne dane bludnice, mi znamo ko je ta bludnica, ko je ta žena, o kojoj je sada tu riječ. I dakle, u petom redku čitamo dalje u vezi nje. Dakle, otkrivenje 17, redak 5. I tu stoji, na čelu joj bijaše napisano ime tajna. Babilon veliki, majka bludnica, ignu soba, zemaljskih. Ste primijetili, kaže na čelu, joj bi jaše napisano ime, na čelu. Drugim riječima hoće se reći da je to ispisano u samom njenom karakteru, i jasno zavidjeti svima koji gledaju sa mudrošću i razumijevanjem. Ime. Karakter. Napisano ime. Karakter napisan. Neizbrisivo upisan u svako njezino dijelo i riječ. Dalje kaže tajna. I stvarno, doista, kakva dobro čuvana tajna ovdje u ime krista je antikrist kako se to moglo dogoditi doista misterija nad misterijama tajna nad tajnama dalje kaže babilon izvorno značenje e, babilona ili babela prolaz do boga ali počinje značiti zbrka ovo je dio tajne ovo je dio tajne e sad e, naziv kaže babilon veliki sad zašto veliki implikacija je jasna prijatelji braćo i sestre postoje manji babiloni <laughs> ali svi imaju dakle um, svi imaju da kažem tako um, svog pretka uh, nju oni su dakle kćeri uh, svi su znači jasno predočeni od strane tog starog carstva zla drevnog babilona jel kaže majka bludnica Ste vidjeli majka bludnica to je množina znači ima i drugih zato znači sam rekao mali babiloni jel ali svi imaju rekli smo um, kao nju kao svog pretka On, oni su kćeri znači ona ima svoje kćeri jel um, onda kaže da je isto ona ne samo majka tih bludnica, tih kćeri, tih manjih Babilona, e, ovoga, nego kaže i gnusoba zemaljskih. Znači, ona je ta koja je rodila društvene aberacije, gnusobe i odvratne nedostatke. To, vidite, stavlja pred njezin prag mnogo toga što nije u redu sa društvom pred njen prag. To je težak teret. Pro, prokletstvo ovoga je jednako primjenjivo na tu majku bludnica. Ajde otvorimo, molim se zajedno taj tekst u knjizi proroka Jeremije. Jeremija treće poglavlje, treći redak. Znači Jeremija 3, redak treći kaže A ti si imala čelo bludnice i odbila si stidjeti se nevjerojatno koliko točno, jel i primjenjivo e sad ovaj e, opis majka bludnica svrha toga je u biti identificirati i uključiti sisteme kćeri u presudu pri čemu je znači e, katolicizam majka Uh, ovih kćeri bludnica, a to su znači različite protestantske denominacije. Jo? I već kad smo kod toga, uh, otkrivenje 14, redak četvrti, je, taj tekst, ajde možemo se da otvorimo, otkrivenje 14, redak četiri, sadržava trag ovoga o čemu govorimo u izjavi koja glasi, kaže to su oni koji se nisu okaljali sa ženama, jer su djevci. I dalje kaže da oni e, znači, prate jaganjca kamo god on pođe. Jel? E, ovdje u petom redku sedamnaest poglavlja te žene su nazvane bludnice. Vidite, jel? i sami. E, u prvoj Korinčanima, otvorimo taj tekst, prva Korinčanima, šest reci 15 i 16, kažu, znači prva Korinčan ima 6, reci 15 i 16. Kaže, ne znate li da su vaša tijela udovi Kristovi? Hoću li onda uzeti Kristove udove i učiniti ih bludničinim udovima? Ni po što. što? Zar ne znate da je onaj ko se združio s bludnicom jedno tijelo? jer bit će reče on dvoje jedno tijelo znači rekli smo ime na čelu bludnice je jasno na očigled svih koji su duhovno nastrojeni znači svi koji su duhovno nastrojeni oni vide dakle jasno na njoj to ime jel? na njenom čelu znači ono je jasno na očigled njeno ime na bludnici jasno je na očigled svih duhovno nastrojenih. Isus govori o tome u Luki, ako otvorimo Luka 8, poglavlje 10. redak, Luka 8, redak 10, kaže, on reče, vama je dano znati, zapazite, tajne, kraljevstva Božjega, a ostalima je u usporedbama da gledajući ne vide i slušajući ne razumiju. Znači, samo duhovno nastrojeni mogu vidjeti vidjete, tu tajnu. Jel? Onda nije ni čudno da svi ne vide ovoga, e, to. Doista to je tajna, kako smo i čitali. E, zanimljivo vidite, znači se i prijatelji ovoga kao analogija tome e, Kristova crkva prava crkva naziva se božja tajna u otkrivenju 10 7. redak također kao tajna pobožnosti u 1. timoteju 3 16. redak i imamo u kološanima 1 27. redak kaže Kristu vama nada slave e, dakle kristova crkva Suprotno očekivanjima treba biti mesijansko tijelo koje će pod svojom pomazanom glavom Isusom vladati i blagoslivljati svijet. E, zapazite, lažna crkva ili Babilon, taj krivotvoreni sistem majke i kćeri, neke više ili manje pokvarene, označena je u drugoj solunjanima dva, redak sedam kao tajna bez zakonja. Sotona je taj koji je zaslužan za prijevaru cijelog svijeta. Zamislite se vi to koja je to. To je, zaista, to je prijevara cijelog svijeta. On je zaslužan za to. Prema Izai tamo pet redak 20 kaže stavlja zlo za dobro, a dobro za zlo. Svjetlo za tamo i tamo za svjetlo. Rimska uh, rimokatolička dakle, crkva nije pojedinac, već veliki religiozni sistem i dakle ovaj tu uh, simbolizam u ovom petom redku ukazuje da će postojati kćeri religijski sistemi sličnog karaktera. I tako, otvorite Izaija 47, prvi redak. Dakle, otvorimo Izaija 47, prvi redak, Izaja 47, prvi redak. Vite, kaže, spusti se i sjedni u prašinu djevičanska kćeri babilonska. Ste vidjeli? Sjedni na tlo. Jel, ovom opisu u potpunosti odgovaraju razne protestantske organizacije. No? Međutim, budući da su se sistemi kćeri odvojili od majke pod okolnostima Porođaja I rođeni su kao djevice, neki bi se iskreni kršćani mogli zabrnuto zapitati: ako će cijelo kršćanstvo biti uključeno u propast Babilona, što će biti sa protestantizmom, rezultatom reformacije? Ovo je važno pitanje, dragi prijatelji braće i sestre. Ali protestantizam kakav danas postoji, nije rezultat velike reformacije već njezinog pada tvrdnje o apostolskom nasljeđu i svećeničkom autoritetu iznose gotovo jednako drsko ovoga uh, oni koji su dio protestantskog klera kao i papinsko svećenstvo. isto a uh, pravu na privatni, individualni sud ili tumačenje, što je temeljni princip protesta protiv papinsta, to je dovelo do reformacije. Protestanti se tome sada suprotstavljaju gotovo jednako snažno kao i papisti. Čini se da su protestanti zaboravili jer oni u istinu ignoriraju same temelje izvornog protesta. Kao sistemi, oni brzo lebde natrag prema raširenim rukama svete majke crkve, ili kako bi katolici rekli, dugo vas je naša zajednička majka zvala na svoje grudi. Evo, toliko što se tječe ovoga petog retka, u našem idućem video uratku ćemo pogledati retke šesti i sedmi. Evo, hvala vam na pažnji neki prijatelji braća i sestre i neka gospodin doda svoj blagoslov na ovo današnje proučavanje